Pred nama je otprilike mjesec dana do još jednih vrlo važnih izbora, novi europski izbori za Europski parlament. Samo ćemo kratko podsjetiti da su prošle godine bili izvanredni izbori nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, a 25. svibnja u cijeloj Europskoj uniji birat ćemo nove eurozastupnike. Hrvatska ima pravo na 11 zastupnika, jednog manje nego na prošle izbore, a ja ću u studiju Radio Centra pozdraviti prema statistikama najaktivniju hrvatsku zastupnicu u ovom prošlom sazivu, zadnjih 10 mjeseci, Dubravka Šuica, zastupnica Hrvatske demokratske zajednice. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima u Zadru. Kako je vaši dojmovi nakon ovih prvih 10 mjeseci za Hrvatsku u Europskom parlamentu? Jeste li očekivali više? Općenito, jedan vaš dojam na ovaj dosadašnji rad i hrvatskih zastupnika i vaš osobno? A iako sam samo 10 mjeseci u Europskom parlamentu, mogu reći da čini mi se da smo ostavili dobar dojam i da smo uspjeli biti zapaženi samo u Europskom parlamentu, a željeli smo biti zapaženi u Hrvatskoj, međutim to nije uvijek jednostavno. Vi znate da smo mi mala delegacija, Hrvatska 12, a mi kao Europska pučka stranka i Hrvatska demokratska zajednica samo 5, što je zapravo puno u odnosu na pobjedu na prošlim izborima, a malo u odnosu na broj. Morate znati da Njemačka i Francuska dominiraju s brojem zastupnika, tako da je teško se nametnuti, ali jako smo dobro primljeni. Hrvatska je prva poslije Grčke koja je ušla sama, a znate da je zavladao i zamor od proširenja i da teško će uskoro, mora biti potpuno otvorena, neke zemlje koje se nadaju i koje su otvorile pregovore, teško će tako skoro ući. Zato Hrvatska je ostvarila zaista jedan veliki uspjeh i smatram da smo jako dobro dočekani u Uniji, a smatram i da smo mi sami uspjeli afirmirati neke teme, uspjeli senzibilizirati hrvatsku javnost i ipak postati prepoznati. Naravno da bi uvijek voljeli više da nas prate i mediji i javnost, međutim nadam se da će kad bude puni mandat to biti sasvim drugačije. Upravo sam to htio pitati, nekako se medijski percepcija hrvatskih europarlamentaraca gotovo svih svela na ono, imaju velike plaće, a niko ne zna što rade. To je vrlo kreativan i zahtjevan posao. Moram reći da sam ja bila u prošlom mandatu u Hrvatskom saboru potpredsjednica Odbora za europske integracije. To je bio jedan virtualni posao kad smo mijenjali hrvatske zakone i usklađivali hrvatsku regulativu sa europskom. Međutim, tek kad sam došla u Europski parlament i kad sam sjela u tu takozvanu fotelju, shvatila sam što znači taj posao. To je jedan vrlo kompleksan posao i traži osobni angažman, osobnu kreativnost, ali naravno poštivanje svih onih europskih standarda i poslovnika Europskog parlamenta. Tamo radimo po odborima, 20 odbora ima i radimo na način da smo 3 tjedna u Briselu na odborima, a jedan tjedan u mjesecu u Strasburu na plenarnoj sjednici. Vrlo je kratka minutaža, znači moramo jako jezgrovito govoriti i jako koncentrirano, tako da na odborima imamo maksimum 5 minuta za bilo koji govor, izreći svaku misao, a u Strasburu na plenarnoj sjednici minutaža je od 1 do 2 minute. Znači morate jako osmišljeno govoriti i jer 766 zastupnika koliko ih ima u ovom sazivu, zaista kad bi svi počeli govoriti to bi bilo gotovo nemoguće. I zato je na nama veliki zadatak na neki način proširiti i javnost upoznati sa onim što su ovlasti Europskog parlamenta. Ima jedan vrlo važan instrument koji se već odnosi na europske fondove, a zove se jamstvo za mlade. Ja sam se bavila posebno nezaposlenosti mladih, odnosno zaposlenost, načinom kako zaposliti mlade. Taj instrument se zove jamstvo za mlade i iz toga je Hrvatska država dobila 66 milijuna eura plus 60 milijuna iz Europskog socijalnog fonda. Znači 126 milijuna eura stoji na raspolaganju Hrvatskoj državi i ministru Mrsiću da upotrijebi taj novac. Nažalost, zbog, ja moram ovdje reći, ako možda nije mjesto ni vrijeme da politiziram, ali je činjenica da hrvatska vlada je apsolutno nespremna primijeniti ono sve što traže fondovi, pa konkretno u ovom slučaju potrebno je da Europska komisija evaluira, odnosno ocijeni projekt sukladno kojemu se mogu trošiti ti novci. Za zapošljavanje mladih, tu mislim na onih 1600 kuna koje država dava, to sigurno može biti puno više, može biti 3200, na primjer, ako je ministar u tom svom programu to predvidio. Tu se radi o prekvalifikaciji, jer imate puno završenih studenata Hrvatskoj i završenih gotovih ljudi koji čije zanimanje ne odgovara privredi, odnosno gospodarstvu. Znači ima puno toga, ali ja u ovom trenutku ne znam što je ministar Mrsić predložio i što se trenutno evaluira. A kad uzmete u obzir da je u
Austriji 9% nezaposlenosti, u Njemačkoj 7% nezaposlenost, onda je Hrvatska zaista na jednom vrlo lošem mjestu. I mi se čudimo, i ja se čudim, da ministar Mrsić, reći ću, nije razmrsio taj čvor i da nije dao sredstva, već rasporedio kako će ih mladi Hrvati i Hrvatice koristiti. To smatram velikim problemom. S nama u gostima europarlamentarka Dubravka Šuica, malo ćemo zasvirati i onda se opet vraćamo sa zanimljivim temama, prvenstveno i što će biti zanimljivo našim slušateljima, govorit ćemo o našim lokalnim temama iz Zadra. Više dobre glazbe. Više dobre glazbe. Ovo je Radio Centar Zadar. Evo, malo smo zasvirali i vraćamo se u studio. S nama i dalje europarlamentarka Dubravka Šuica, drugoplasirana na listi HDZ-a za nadolazeće europarlamentarne izbore, HDZ-a i koalicijskih partnera u Europskom parlamentu. Vi radite i u Odboru za okoliš. Nedavno ste imali i jednu jako zanimljivu, ajmo reći, primjedbu koja je upućena Europskoj komisiji vezano baš uz ovu Crno brdo u blizini Zadra, to ilegalno odlagalište otpada. Kako je to sve izgledalo i što se očekuje uopće od tog vašeg dopisa? Reći da imam princip rada da nikada ne obraćam Europskoj komisiji prije nego se obratim Hrvatskoj vladi i ministarstvima i prije nego vidim jesu li oni reagiraju. Budući da su mi se mnogi građani sa ovog područja obratili, onda sam se odvažila na postavljanje pitanja Europskoj komisiji vezano za sanaciju takozvanog Crnog brda na ovom području grada Benkovca, s obzirom da je ministarstvo na višekratne upite zadarskih županijskih vlasti i lokalnih vlasti nije odgovorilo na pitanje kako pomoć da se sanira to ilegalno odlagalište troske koje je navoženo na, ne znamo li to privatno zemljište ili je to državno zemljište, ja nisam mogla istražiti sve te detalje, ali u svakom slučaju nedopustivo je da tako blizu naseljenih mjesta postoji takav opasni otpad. Naravno, čula sam iz nekih izvora da se pravda da to nije opasni otpad, međutim stanovnici područja negoduju, smatraju da sa svakim većim vjetrom i nevremenom otpad dolazi u vodu, naravno u zrak, pa onda u vodu i da se zagađuju izvori i cisterne na tom području. Iz tog razloga sam smatrala da imam pravo postaviti pitanje Europskoj komisiji i očekujem odgovor. Još njega nisam dobila, obzirom da su neki poslovnički rokovi, ali vrlo ću brzo saznati detalje i informirati o tome zadarsku javnost. Još jedno pitanje koje se može ticati naše lokalne tematike koje ste vi isto postavili Europskoj komisiji je pitanje željeznice. Naime, HŽ zbog, ajmo reći, reorganizacije, zbog ušteda ukinuo brojne linije, između ostalog i željezničku liniju između Zadra i Knina i brojne druge. Isto tako ste postavili pitanje, jeste li dobili odgovor, što očekujete? Da, možda se čudite što se bavim tim pitanjima, ali ja sam između ostaloga i zamjenica člana u Odboru za promet i turizam. Tu sam najviše zbog situacije sa povezivanjem Hrvatske Pelješkim mostom, nastavku izgradnje Jadransko-jonske autoceste koja još nije stigla do moga rodnoga grada juga Hrvatske, ali naravno da su me zaintrigirale i ukidanja željezničkih linija diljem Slavonije na području također Dubrovačke županije, gdje je ukinuta linija Ploče-Metković i linija prema Sarajevu i niz linija ovdje na vašem području Šibensko-kninskoj i Zadarskoj županiji, što smatram da je nedopustivo, jer postoje neke odluke Europske komisije koja kaže nije sve u financijama, potrebno je da sve odluke na terenu koje se donosu budu u suglasu sa načinom ili kvalitetom života građana. Znači, ukidanje linija direktno utječe na kvalitetu života građana i smatram da je to bio najlakši potez od strane ministra Hajdaša Dončića, a smatram da je trebalo naći neki drugi način i ostaviti linije koje su potrebne stanovnicima i zamjena za autobusni promet za mene nije dovoljan izgovor, a očekujem da mi se i komisija očituje o tom pitanju i nakon toga ću vas izvijestiti. Žao mi je što to se sve događa u zadnje vrijeme, a komisija sukladno poslovniku Europskog parlamenta ima pravo odgovoriti na pitanje u roku 6 tjedana i stoga čekamo taj odgovor. Kažu, ako pred izbore političari dođu po svim mjestima, gradovima, puno obećaju i kasnije zaborave taj grad, međutim vi evo imate čak i u svom timu Mlade Zadrane, pa evo koliko se s njima konzultirate, koliko ste zadovoljni njihovim radom? Pa ja sam oduševljena mojim timom asistenata, to su redom mladi ljudi iz vašeg područja, školovani ljudi koji znaju jezike i koji razumiju europske politike. Ja sam vrlo zadovoljna mojim timom. Međutim, htjela bih vam osim tima odgovoriti
bitna, pitnija da pred izbore dolazimo na teren. To ne bi bilo točno za djelovanje nas, petorice zastupnika iz HDZ-a, u posljednjih 10 mjeseci. Mi smo od ponedjeljka do četvrtka radili, kao što sam rekla na početku, u Briselu u odborima i jedan tjedan u Strasburu, a petkom i subotom smo obilazili teren, dakle održali smo niz konferencija, okruglih stolova, kontakata, dijaloga s građanima diljem Hrvatske, po svim većim središtima, ali i po Bosni i Hercegovini, obzirom da Bosna i Hercegovina postaje također naša tema, jer sada granica Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom nije granica Hrvatske, nego to je granica Unije. Tu se radi o gotovo 1000 km granice. Nije nevažno u Europskoj uniji ko se nalazi na njezinim granicama. Mi smo pokušavali i putem sudjelovanja u donošenju rezolucije o napretku u Bosni i Hercegovini, pokušali smo utjecati na stavke te rezolucije zajedno s kolegicom koja sada i naša kolegica Doris Pak i pokušali pomoći našim sunarodnjacima i ostalim narodima naravno u Bosni i Hercegovini. Hodali smo po Bosni i Hercegovini, po Hrvatskoj i vikende tamo provodili. Tako da smo stalno na terenu prisutni, a pred izbore naravno da se to sve intenzivira kao što je običajno. S nama je Dubravka Šuica, europarlamentarka i kandidatkinja na idućim europarlamentarnim izborima koji su evo pred nama za nekih otprilike mjesec dana. Već smo rekli, Europučani koje pripada i HDZ trenutno su vodeća politička opcija u Europskom parlamentu. Pred nama su novi izbori. Kakva su vaše očekivanja? Čisto da predvidim što ćete mi odgovoriti. Očekujete pobjedu Europučana i HDZ u Hrvatskoj? Tako je. Očekujem pobjedu Europučana. To zadnje ankete govore da je malo manja razlika između Pučana i socijalista, ali ipak u prednosti su Europska pučka stranka. A što tiče HDZ, i prošli put smo pobjedili, odnosno naša koalicijska lista. Prošli put je bilo 12 zastupnika, sad je 11 i pobjeda će biti jasna. Imamo 6-5. Prema tome očekujem naravno apsolutnu pobjedu, ali jedan zastupnik više će se uvijek tretirati kao pobjeda, a to će HDZ sigurno ostvariti. Hvala lijepa na gostovanju. Naravno, dođite nam opet u Zadar. Vjerujem da ste se uvjerili kako je lijepo u po nama najljepšem gradu na Jadranu, po vama vjerojatno drugom najljepšem gradu. Pa moram priznati da sam zaista impresionirana Zadrom, ljepotama Zadra, uređenjem grada. Dakle, moj grad je moj grad, naravno.